Sine Svetoga Duha. Evo današnjeg začala evanđelskog braća i sestre, u kome se kaže da iziđe sijač da sije. Koji sijač i kako sjeme on sije? I čije sjeme sije i šta sije i zašto sije? Sve nam je Gospod razjasnio u evanđelskoj priči, rekavši apostolima da oni znaju tajne Božije, a da ostalima biva u pričama, a i kroz priče Gospod razjasnjava duboke tajne, mnogo je puta kao ove priče sijaču, tako nam je na druge načine iz svakodnevnih zemaljskih dešavanja govorio i o smokvi, i o vinogradaru, i o ljudima ovakvim ili onakvim koji se pojavljuju, razjašnjavao nam duboke tajne Carstva Nebeskog. Pa i danas kažem, Gospod ispriča ovu priču, ali i razjasni apostolima i onima koji su slušali, a čuli ste šta govori Gospod, da iziđe sijač da sije sjeme svoje, pa bacajući sjeme jedno pade kraj puta i ptice nebeske ga pozobaše nakon što ga ljudi izgaziše nogama. Drugo pade na kamenito tlo, treće pade na zemlju, ali trnje izraste i ugluši ga, a tek četvrto pade na plodnu zemlju i donese plod stostruki. Kada ga apostoli pitaku da im razjasni šta znači, to čuli ste, Gospod im je rekao, šta znači ove četiri vrste sjemena i četiri vrste zemlje su stvari četiri vrste ljudi, četiri vrste srca ljudskoga, jer ono prvo što pade kraj puta, to su oni koji uopšte ne primaju riječ Božiju i za nju ne mare i njom se ni malo ne oduševljavaju i ne primaju srce svoje. I dolaze nebeske ptice, dolaze podnebeske ptice, dolazi đavo i nakon što sam čovjek izgazi tu riječ Božiju u svome srcu i ne mari ni malo za nju, đavo je odnosi. Ono sjeme koje pade na kamenito tlo, to su oni braći i sestre koji radosno primaju riječ Božiju, mnogo je među nama takvima i svi smo zaista takvi koji radosno primamo riječ Božiju. Ali ako srce nema plodne zemlje, ako sjeme Božije padne na kamenito tlo, od onog prvobitnog oduševljenja čovjek u iskušenjima poklekne i zaboravi na Boga, zaboravi na riječ Božiju i nikakav plod sjeme Božije ne donese u srcu tako. Treća vrsta sjemena i treća vrsta ljudi su oni koji prime riječ Božiju, ali uzraste trljanje, uzraste kukolj, uzrastu brige i bogatstva i slasti ovoga svijeta, kao što reče Gospod apostolima, i uguše sve ono što je moglo ploda da da u srcu ljudskom. I tek četvrta vrsta ljudi, ono sjeme Božje riječi koje pade na plodnu zemlju i uzraste i donese stostruki plod. To su oni koji se spremaju za Carstvo Božje, to su oni koji su spremni za Carstvo Božje, to su oni koji, kako reče Gospod, u dobrom i čistom srcu čuvaju riječ Božju. Jer ako nam srce nije dobro, ako nam srce nije pripremljeno, ako nam srce nije čisto, džaba, onda ćemo i čuti riječ Božju i možda se oduševiti, kao mnogi što se oduševe i čuju za Krista i povjeruju riječ, blagovijest, ovu divnu blagovijest koju Gospod daje. A šta je ta blagovijest? Blagovijest u Carstvu Nebeskom. Blagovijest o pokajanju i Carstvu Nebeskom, blagovijest o vječnom životu, blagovijest o rajskom nasljeđu, blagovijest o tom jedinstvu crkve vojujuće, crkve tožestujuće, blagovijest onima koji su zajedno ušli u horovima, sa horovima arhangela i angela i svih svetitelja i stali pred lice Božje i tamo se raduju u vjekove vjekova. Samo oni koji riječ Božju prime u dobro i pripremljeno i čisto srce, tu je i održavaju, tu je i razlistavaju, tu je i razgranavaju i tu ona donosi stostruki plod. Ko ima uši da čuje, neka čuje, reče Gospod dva puta, ne reče samo, nego povika Gospod. Jer, nažalost, kao što svi vidimo, mnogo je onih danas koji riječ Božiju prenebregavaju i uopšte za nju ne mare. Mnogo je onih koji za Krista ne znaju, koji za besmrtnu dušu ne znaju, koji za vječni život ne znaju i zato uopšte ne mare, u to uopšte ne vjeruju, nego su im bitne samo ovozemaljske stvari, bitan im je ovozemaljski život. Imaju oni koji čuju i koji se oduševe, koji dođu na svetu liturgiju, koji se Gospod kosne, srca njihovoga se kosne blagodaću, koju na svetim službama Božim u crkvama Božim vide, ali kada okrenu, kao što kaže apostol Jakov, kada čovjek gleda lik svoju ogledalu, okrenu se i na sve zaborave. I kada i najmanje iskušenje bude,
Oni se predaju o zemaljskom životu, o zemaljskim brigama i za život vječni ne mare. Mnogo i onih, dakle, koji prime riječ Božju u srce svoje, ali se razraste trnanje i razraste se korovo zemaljskog života, kaže Gospod, ne samo bogatstva i slasti, obratite pažnju, nego i briga ovoga svijeta. Dakle, koliko brige ovoga svijeta guše riječ Božju u srcima ljudskim, toliko guši i bogatstvo, toliko guše i slasti. I navikli smo, nažalost, braće i sestre, da živimo u bogatstvima i slastima ovoga svijeta, ma kolika da su bila, ne moramo da imamo, kako kaže narodna izreka, kule i gradove, nego grabimo i stičemo i sve ovo što na ovoj zemlji stičemo, sve u ovaj život i ulažemo. A ono što ovaj život uložimo, zajedno će sa nama da propadne, kada tijelo naše polože u grob, kada se tijelo naše u grobu raspadne i kada ništa ne ostavimo, nikakvog bogatstva i nikakvog kapitala iza sebe ne ostavimo, da bismo mogli otkupiti carstvo nebesko, da bismo mogli u carstvo nebesko ući. A carstvo nebesko se otkupljuje i u carstvo nebesko se ulazi samo vrlinama, samo dobrim djelima, jer, kao što opet kaže sveti apostol Jakov, vjera bez djela mrtva. Vjera bez djela ništa nam ne znači. I ako govorimo da vjeru imamo, kao što i kaže danas apostol Pavle svoje poslanici, a ljubavi nemamo, na šta ličimo, džaba nam sve ostalo. Samo ako ljubavi imamo, možemo s apostolom Pavlom da govorimo, ne živi više ja, nego živi Hristos u meni. Ali prije toga kaže apostol Pavle da se sa Hristom on razape. Samo takav koji razapinje tijelo svoje sa strastima i pokotama njegovim, samo takav koji prenebregava ovo zemaljska bogatstva i slasti i zadovoljstva, samo je takav pripravan i samo takav može ući u carstvo nebesko. Zato se potrudimo da kada sijač izađe, a kada to sijač izlazi, da li je samo jednom izašao sijač, ne braće i sestre, svakodnevno sijač izlazi, svakodnevno čitamo i Sveto evanđelje, svakodnevno se poučavamo poukama iz Svetoga evanđelja u kome možemo naći odgovor na svako to pitanje koje nas muči. Svakodnevno Gospod sije, svakodnevno Gospod poziva, svakodnevno Gospod zove, kao što je i Sveti Jovan povikao sa obala Jordana, tako i Gospod povikao onim istim riječima, pokajte se, jer se približilo Carstvo nebesko. Pokajte se, kao što kaže otac Justin, otac Serafim Rose, pokajte se, jer je kasnije nego što mislite. Pokajmo se, braće i sestre, pripremimo sebe i duše svoje za Carstvo nebesko, jer, kao što je iz uboge pećine zasijala svjetlost evanđelja, tako će po svjedočanstvima svetih otaca, po pećinama i po gudurama i po jamama zemaljskim, da bude isvršetak hrišćanstva na ovoj zemlji. U smislu, ne kao što žele neprijatelji roda ljudskoga, ne kao što žele gospodari novoga svjetskog poretka, da je nastupilo tobože neko posthrišćansko vrijeme, da je nastupila neka era vodolije i da je hrišćanstvo zamrlo i da ga nema više, ne tako, braće i sestre. Nego doći će onaj trenutak o kome Gospod govori, plačno govori, svjetno govori, hoće li Sin Boži naći vjere na zemlji kada dođe po drugi put. Izgleda tako vrijeme nastupa da se zapitamo ima li vjere na zemlji ovoj, ima li ljubavi među ljudima na zemlji ovoj. Hoće li Gospod i koliko će naći hrišćana na zemlji ovoj kada dođe, jer hrišćanstvo rekao kako i dođe iz uboge pećine, po ubogim pećinama će se ispovijedati u ta zadnja vremena kada nastanu strašni progoni hrišćana, kada neprijatelj ovoga svijeta, knez ovoga svijeta, neprijatelj hrišćanski, kada dođe sa namjerom da uništi hrišćanstvo i da uništi Hrista na ovoj zemlji. Zato se pripremajmo, jer onaj koji ljubi bogatstvo i slast i zadovoljstvo ovoga svijeta, taj će lako biti prevaren, taj će lako da povjeruje da je Hristos tobože tamo ili ovamo, a on doći će onako u svojoj slavi svojoj, sa svim anđelima svojim, kao što muži zasija, i nećemo se pitati je li to Hristos ili nije Hristos. Čuvajmo se lažnih proroka, čuvajmo se lažnih Hristosa, čuvajmo se lažnih učitelja, čuvajmo se lažnih učenja. Nažalost, prepuni svijet danas tih lažnih učitelja i lažnih učenja, koje nas, nažalost, čak i sa episkopskih katedri i pod episkopskim mitrama, svešteničkim odeždama i u monaškoj odjeći poučavaju, ne putu koji vodi u carstvo nebesko, ne putu pokajanja, ne putu ispovjedanja i čuvanja vjere pravoslavne, da u srcima čistim i dobrim čuvamo vjeru pravoslavnu i čuvamo tu riječ Božju, nego nas lažni učitelji po ušima češu pa nam nude nekakve zemaljske lijekove,
ovozemaljske lijekove besmrtnosti, jer čovjeku je svojstveno da se plaši smrti, čovjeku je svojstveno da ne voli smrt, jer smo za život vječni stvoreni. Ali samo Gospoda slušajući riječ njegovu, slušajući, držeći u čistim i dobrim srcima, ispunjavajući zapovijesti Božije, samo tako možemo da se spremimo za Carstvo nebesko, a ne ni na koji drugi način, ni riječ Gospodnju prenebregavajući, a nažalost ni prepuštajući se slastima ovoga svijeta. Budimo spremni, braći i sestre, stražimo i trezvimo ova teška vremena koja su nastupila, jer nikada Gospod nije daleko od roda ljudskoga, nikada Gospod nije daleko od čovjeka. Svakome koji priziva ime Gospodnje, Gospod će doći u pomoć, bude li se čovjek prepustio volji Božjoj. Neka bi dao Bog da svaki od nas nalikuje ovim četvrtima koji u čistom i dobrom srcu Gospoda primaju, riječ njegovu primaju, za Carstvo se nebesko spremaju, a prenebregavaju svaku muku i svaku brigu i svaku nevolju ovoga života. Amin.